Braćo i sestre, prošle godine kad tek dođoh na ovu župu u selu Ljubotićima, susreo sam jednoga maloga koji bi mogao po prilici imati oko 3 do 3,5 godine. Onda sam mu negdje ja obećao da ću mu dati lizalo drugi put kad ga vidim. I dosta je vremena prošlo, ja sam maloga zaboravio, a još više na lizalo. Međutim, kad sam dolazio slaviti svetu misu u Ljubotićku crkvu, usred crkve jedan mali viče: Fra Mario, jesi li mi ponio lizalo? Crkva se okrenula, ja se sjetih, obećao si fratre, pa kako si zaboravio? Onda sam prišao malome i pokušao se snaći i rekao mu: jesam, ali ću ti dati zamise. Pa sam dolje u trgovinu gdje imaju 2-3 lizala na prodaji nabavio, pa mu to ispunio. Braćo i sestre, s ovim malim primjerićem iz života želim započeti ovo razmišljanje koje se može nasloniti na ovu Božju riječ koju smo čuli u Matejevu izvještaju. Ovdje je riječ o izvršavanju riječi, ono što kažemo da iza toga stojimo, ono što obećavamo da to izvršavamo, a ne da ostanemo samo na riječima s kojima ćemo povremeno druge ili utješiti ili zavarati ili im otvoriti perspektivu neke lažne nade da će kao tobože nekad nešto biti. Jako mi je bilo drago da me je dijete neiskvarena srca upozorilo da si zaboravio izvršiti što si obećao. Braćo i sestre, nije samo zlo da mi u današnjem vremenu ne možemo ljudima vjerovati na riječ, nego je po meni još veće zlo da smo se mi naviknuli živjeti u jednom takvom ozračju. Naviknuli smo se živjeti u jednoj postavci: neće od toga biti ništa. To su samo lažna obećanja, lažne riječi, da nas još jedan put preveslaju, da s nama se poigraju i da nas žedne preko vode prevedu. Stravično je da smo kao kršćanska zajednica naviknuli se da jedni druge možemo prevariti. Tu je klica zla. Ne samo ondje da pojedinci obećavaju, a ne izvršavaju, da izgovaraju riječi i molitve, a što Isus kaže, sami da bi prstom maknuli dok drugima nameću teška i nesnosna bremena. Zlo je u tome što smo se naviknuli na zlo. Zlo je u tome što mi živimo s tim, a ne vičemo u crkvi kao ovo dijete: ej, ti obećao si mi, nisi izvršio. Možemo li mi zamisliti situaciju da sada ovdje u crkvi ili na nekoj drugoj misi mi ulazimo u crkvu i neko nam dovikne: ej, ti imenom i prezimenom, obećao si, a nisi mi izvršio. Kao što je ovo nevino, neiskvareno, maleno djetinje srce mene upozorilo. Nego smo se uvukli u svoj svijet zla i šutnje, gdje trpimo, a šutimo. Zato nas Isus danas poučava, braće i sestre, kako nam je postupati i kako činiti. Ovdje se radi o vrlo ozbiljnoj Isusovoj konstataciji ili dijagnozi vjernika njegovog vremena. Može li biti veća prozivka i uvreda od one koju je Isus izgovorio svojim slušateljima i svojim sljedbenicima? Carinici i bludnice pretekoše vas u kraljevstvu Božijem. Carinici kao
najozloglašenija skupina. Danas bi ih mogli svesti na one koji se bave kriminalom, korupcijom, prevarom na financijskim područjima, u ekonomiji. A bludnice, i znamo što znači i kako se odvija taj serijal. Ali Isus im reče, oni vas pretekoše u kraljevstvu Božijem. Vas koji za mnom pođoste, vas koji rekoste, Isuse, vjerujemo u tebe i spremni smo za tebe život dati. O kakvim vjernicima Isus govori? Eto o tima koji pođoše za njim, ali ne izvršavaju njegove naredbe. Ne žive Božije zapovjedi. Odalečili su se od evanđelskog principa i mentaliteta života, nego samo izgovaraju riječi. Zato im je govorio Isus, nećete se spasiti vi koji govorite Gospodine, Gospodine, nego samo ako vršite volju Oca moga nebeskoga. To je onaj koji je rekao, neću, a onda otišao ipak u vinograd. Znamo mi da je roditelju i nama puno lakše čuti dijete kad kaže odmah hoću, pa taman kasnije i da ne uradi. Ali ovi što kažu neću, to su oni koji su u početku bili daleko od Isusa, nisu ga spoznali. Ali kad su spoznali tko je Isus, odstupili su od svoga neću i otišli na njivu Gospodnju. Djelovati, raditi i odvraćati se od svoga grešnoga i zla puta, kao što smo čuli u prvom čitanju, obući simbolično na sebe pokornički kostrijet i u njemu hoditi ovim svijetom tražeći poniznost, jer tek u poniznosti mi možemo ostaviti svoj početni prvi oholi stav koji smo mi zauzeli. A oni koji kažu hoću, oni su uvijek bili blizu Gospodinu, ali ništa nisu činili. Ništa nisu činili. To je prozivka svakome od nas. Evo, svi smo se mi danas odazvali Božijem pozivu. Svi vi koji ste ovdje na misi, vi ste jutros rekli Gospodine hoću, Isuse hoću, Isuse evo me, tu sam s tobom. Napravili smo i znak križa, vjerojatno se malo i pomolili, tu smo mi. Ali hoćemo li vršiti volju Oca svoga nebeskoga? Hoćemo li čovječno, pravedno, evanđeoski izvršavati svoje kršćanske ljudske dužnosti u ljubavi? Ili ćemo samo i dalje deklarativno biti vjernici? Deklarativno se izjašnjavati za kršćanske vrednote? Deklarativno pripadati crkvi, braniti čak tu crkvu, ali ćemo je iznutra podjarivati i rušiti svojim vlastitim nedoličnim životom, svojim vlastitim carinikom koji negdje živi, skrovit u nama, svojim vlastitim bludnikom koji se nastani u nama, a da toga možda nismo ni svjesni, jer mislimo tako se danas živi. Vi dobro znate uzgajati cvijeće i vidim predivnoga cvijeća ispred vaših kuća, a i ovdje naša časna sestra stavi uvijek divno cvijeće. Znate, kad cvijeće počne venuti, onda ga mi uglavnom počnemo još više zalijevati, nešto mu davati, mi koji ne znamo što treba činiti. Ali ako cvijeće zahvati crv koji je nevidljiv, a mi još više zalijevamo, još više gnjojimo, još više dajemo truda oko tog cvijeća, samo će rasti potencijal da se crv još bolje hrani. Treba otkloniti crva da bi cvijeće moglo ozdraviti. Tako je s čovjekom. Tako je i s nama. Mi sebi i sebe gladimo. Ali negdje u nama postoji taj crv koji nas izjeda. I što više kao radimo na sebi i oko sebe, mi postajemo sve tromiji. Jer nismo pronašli izvor svoje propasti, izvor svoga crva, ili ako hoćete zapravo svoj grijeh, odakle izvire sve one opačine i sve ono zlo koje zahvaća naše biće. O tome se radi. I neće nam pomoći nikakvo izvanjsko trud, nego zahvat na srcu.
Zahvat na srcu, da oplijenimo sebe. Vidjeli ste, Isus nije živio od slave Oca Nebeskoga. Nije živio od toga, nego je sam htio sebe oplijeniti, žrtvovati, dati, darovati drugima. Ne živjeti samo u tuđim planovima, nego ostvarivati svoj plan i u njega se skroz predati. Zato, braćo i sestre, ajmo vraćati povjerenje u ono što kažemo. Ajmo biti ljudi. Vi dobro znate onu staru tradicijsku da se vola ili kravu veže za rogove, a čovjeka za riječ. Ma daj, ako si dao riječ, ma izvrši je. Izvrši je. Toliko smo ljuti na predstavnike vlasti koji nam uvijek obećavaju, obećavaju. Evo, čekamo ovdje vodovod ko žedni u pustinji kao Jakovljev zdenac. Koliko treba izbora da mi više dobijemo vodu? Pa ne tražimo pivu, ne tražimo vinovod, nego vodovod. Ali eto, za ta obećanja neka svatko živi u svojoj savjesti. Ali mene još više brine naša ova ljudska obećanja, obična, gdje mi ljudi u malim životnim situacijama muljamo, petljamo. Reci ne mogu, reci ne znam, reci nemam. To je evanđelski stav. A ne lažima i obećanjima druge još zavlačiti i nanositi im bol i ranu. Čini što kažeš. Živi za ono u što vjeruješ. Žrtvuj se za uvjerenja u koja se kuneš. A nemoj ih olako izgovarati, jer će upravo carinici i bludnice preteći i mene i tebe u Kraljevstvu Nebeskom ako ne budemo živjeli evanđelje. Evanđelje, to je naš ustav. To je naš ustav. To je naša deklaracija. To su naši zakoni. To su naše odredbe. E to trebamo početi živjeti, braćo i sestre. Mi kršćani danas sličimo na serijal iz irske prošlosti. Kažu da su Irci prije kod krštenja novokrštenika potpuno uranjali u vodu. Ali ne bi ruke uranili, ostavili bi ruke. Zašto su ostavljali ruke? Bojali su se Boga. Jer sve drugo su uronili da se posveti, ali nemojte, kaže, ruke. Zašto? Kaže, da bi mogli svoje neprijatelje daviti, da bi mogli djevojke dodirivati ili bludničiti, i treće, da bi mogli tim rukama kocku bacati. Jesu li naše ruke, naše noge, naše oči, naše sve posvećeno, ili imamo određene dijelove tijela s kojima činimo zlo, a mislimo da će naše srce biti plemenito u Gospodinu? Evo ti pitanja, evo mi pitanja, evo nam svima. Bacamo li kocke? Koga milujemo? Koga gušimo i davimo? I stvarno i simbolično. Dragi vjernici, ako budemo riječ živjeli i uz naše opačine i uz naše slabosti, mi imamo nadu. Ali samo oni koji postanu svjesni svoga krivoga, izopačenoga puta, ovdje što čitamo i u poslanici Filipijanima, osobito proroka Ezekijela. Ko se odvrati od svoga zla i grešnoga puta, Bog će mu dati novi život, iskazati milosrđe i možemo započeti iz početka. Ali ako ćemo cijeli život govoriti: Gospodine, evo me, a nikad poći u njegov vinograd, mi smo varalice, izdajnici, a ne kršćani. Amen.